Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacija. Predsjednik vlade Andrej Plenković sudjelovao je na svečanosti obilježavanja dana sveučilišta u Splitu. Istaknuo je kako je Splitsko sveučilište iz godine u godinu sve bolje rangirano na svjetskoj listi visokoobrazovnih institucija, a Split kao drugi grad po veličini centar obrazovanja za mlade. Svečanost Splitskog sveučilišta uveličao je premijer Andrej Plenković. Činjenica da je sveučilište u Splitu iz godine u godinu sve bolje rangirano na svjetskim listama sveučilišta govori o vašem radu, o vašoj predanosti da ulažete u kvalitetu i da privlačite evo već 20.000 studenata od kojih je 500, više od 500 iz inozemstva. Sve je to potvrda da 11 fakulteta koji djeluju u okviru sveučilišta u Splitu imaju kvalitetne profesore, kvalitetne nastavne resurse da bi obrazovali mlade ljude za zanimanja koja su Hrvatskoj potrebna. Poručio je kako živimo u izazovnim vremenima te kako akademska zajednica ima veliku ulogu u odgovorima na izazove. Vaša je uloga moralnih odabira. Odabira vrijednosti, ispravnih, dugoročno branjivih, utemeljenih na istinoljubivošću, na činjenicama i na zaključcima koji vrijede i koji vrijede dulje vremena. Upravo tu vidim izrazito važnu ulogu i sveučilišta u Splitu, ali i svih drugih sveučilišta u Hrvatskoj kako bi kvaliteta društva koje se, možemo slobodno reći, razvija na jedan osobit način usporedo sa razvojem tehnologije. Projektima koji su nastali na Splitskom sveučilištu pohvalio se rektor Dragan Ljutić. Ono što je danas vrlo bitno, a to je da se nalazimo među 1000 najboljih sveučilišta na svijetu, da smo vrlo aktivan član maritimne asocijacije, CU, financirane od Europe, samo da vršimo razmjenu ne samo studenata, profesora, nego svih djelatnika sveučilišta. Osnovali smo nove studije od velikog interesa za naše studente i studenti su sami tražili upravo te studije, kao što je studij pod navodne znakove novinarstva, uglavnom komunikologije i medija, ali to je i hotelijerstvo, to je mediteranska poljoprivreda, to je psihologija na engleskom jeziku. Najavio je gradnju novog doma za studente i otkrio kada bi taj projekt mogao biti gotov. Mi smo dobili financiranje, znači projektnu dokumentaciju, smo napravili, to radi naš građevinski fakultet, čim uspostavimo projektnu dokumentaciju, osigurali smo novac za izgradnju, ide natječaj pa ćemo vidjeti, ne možemo ništa garantirati, jer i zapravo vrlo dobro znate kako ide sa natječajima. Ali se nadamo da bi u sljedećem mandatnom razdoblju mogli završiti novi studentski dom, koji nije jedini, imamo još mi drugih opcija, jer želja za studiranjem u Splitu je sve veća. Nama nisu problem studenti što se tiče studiranja u Splitu. Župan Boban istaknuo je kako se nada da će poput sveučilišta i Split uskoro biti stabilan. Veliki smo jer su rezultati takvi, ne samo ovi rezultati po rang listama i po svemu ostalom, nego po onome što dušu dalmatinski čovjek koji izišao iz ovog sveučilišta pruža u cijelom svijetu. I zbog toga vam od srca hvala na svemu. Naša suradnja i sinergija je neizmjerna. Gotovo u svim segmentima djelovanja i nedavno smo to pokazali na jednom zaista prekrasnom putovanju, ali reći ću kažemo mi u Dalmatinskoj Zagori stolac, je stabilan kad stoji na tri noge. Imamo stabilnu nogu, iznimno stabilno sveučilišta, imamo stabilnu nogu naše Splitsko-dalmatinske županije i nadam se da ćemo uskoro dobiti stabilnu nogu glavnog grada naše županije, grada Splita. Na svečanosti su sudjelovali i rektori drugih sveučilišta u Hrvatskoj. I upravo sveučilišta koja će stvarati mlade ljude koji će druge odgajati, dakle i profesore i one koji će poučavati sve
druge trebaju inzistirati na tim europskim vrijednostima koje vidimo da se danas gotovo zaboravljaju u javnoj komunikaciji. A upravo moram reći sveučilište u Splitu kao jedno od stožernih sveučilišta hrvatskog javnog sveučilišnog prostora, ne zaboravljajući pritom ni privatna sveučilišta, je ovdje u Dalmaciji ono upravo koje čuva sve te vrijednosti. I moram reći u svog dragog prijatelja Dragana Ljutića, koji je upravo te vrijednosti promicao ne samo u javnom prostoru, nego i u našem akademskom prostoru. Nema granica, jer je Europska unija višestruka polifonija. Sa svojim sastavnicama, timovima i jakim pojedincima, sveučilište u Splitu je bilo spremno na institucijske spojnice koje se brže i efikasnije umnažaju kroz sveučilišne zajednice, otvarajući mogućnosti suradnje, dijeljenjem znanja i zajedničkim traženjem novih spoznaja u direktnoj komunikaciji izvan naših granica, omogućujući mobilnost svima, profesorima, asistentima, nenastavnom osoblju, studentima, doktorandima i poslijedoktorandima, omogućujući stvaranje čvrstih temelja za znanstveno-istraživačko udruživanje. Drugo, čestitam vam na svim dosadašnjim visokim mjestima na različitim rang listama. Vjerujte, nije naritano, ali jučer mi stiže poruka na jučer objavljenoj zadnjoj listi World's Universities with Real Impact, Fourth Industrial Revolution, na kojoj je sveučilište u Splitu od 50 sveučilišta na 32. mjestu. Splitsko sveučilište više puta rangirano je među najbolje europske obrazovne institucije. Potpredsjednik Vlade i ministar unutarnjih poslova Davor Božinović i slovački ministar unutarnjih poslova Roman Mikulec u sklopu projekta Sigurna turistička destinacija postigli su dogovor kako će 8 slovačkih policijskih službenika tijekom turističke sezone pružiti podršku hrvatskim policajcima na području Splita i Crikvenice. Sigurna turistička destinacija dugogodišnji je projekt hrvatske policije, koji je, kaže ministar Božinović, prepoznat širom svijeta. Zbog očekivanog porasta broja turista, Božinović tvrdi kako će na području države biti i veći broj stranih policijskih službenika. Mi ove godine očekujemo više od 100 stranih policajaca iz više od 20 zemalja. To nisu veliki brojevi, dakle ukupno će biti 8 slovačkih policijskih službenika ovo ljeto u Hrvatskoj, međutim oni itekako dobro dođu i našim policijskim službenicima kad je u pitanju komunikacija sa turistima iz njihovih zemalja, ali također i to iskustvo govori turistima iz tih zemalja je drago kad vide svoje policijske službenike ovdje u Hrvatskoj i tu se stvara jedna dobra domaća, rekao bih, atmosfera. Od 8 slovačkih službenika 4 će biti smještena na području Splita kako bi olakšali komunikaciju državljanima njihove zemlje. Projekt je vrlo važan za slovačke turiste koji će nakon 2 godine pandemije posjetiti Hrvatsku. Očekujemo velik broj naših turista koji će putovati u ovu zemlju i jako mi je drago što mogu predstaviti slovačke policijske službenike koji stoje pored nas jer oni će pomagati hrvatskim kolegama. Ministri unutarnjih poslova razgovarali su i o drugim temama te dogovorili buduće suradnje. Radi se o razmjeni operacijskih informacija vezanih uz policijske snage, ali i strategiju. Razgovarali smo o problemima na razini Europske unije, gdje imamo jako slične stavove vezane uz šengenski prostor. Projekt se provodi od 2006. godine, a na njemu je do sada sudjelovalo više od 20 zemalja. 2019. Hrvatska je ugostila rekordnih gotovo 100 stranih policijskih službenika, a ministar Božinović vjeruje kako će ta brojka biti velika i ove godine. Tijekom posjeta Splitu ministar unutarnjih poslova Davor Božinović osvrnuo se na seks skandal u kojem su sudjelovali bivši vijećnik stranke Centar Luka Baričić i kandidat za dogradonačelnika Bojan Ivošević.
Ministar Božinović je rekao kako ne može govoriti što je u fokusu policije, niti na čemu službenici rade, ali aferu koja trese Split prokomentirao je kao političar. S obzirom da svi koji su involvirani zapravo su potvrdili istinitost onoga kad je u pitanju njihova, barem njihova strana komunikacije, mogu reći da je očito da im treba nešto vremena da zapravo razumiju neprihvatljivost takve vrste komunikacije, da su razumjeli vjerojatno ne bi ušli u nju i ja se nadam da će oni to shvatiti bolje prije nego kasnije za sve, kako bi lišili sve nas i javnost da se bavimo takvim temama. Ministar Božinović komentirao je sukob između navijača Splitskog Hajduka i policije koji se dogodio prije nešto manje od mjesec dana. Objasnio je zašto javnosti još uvijek nisu dostupne sve snimke sukoba na autocesti. Dakle, snimke su one koje su izašle vani, su vani. Što se tiče ostalih snimaka, one su sad dio dokaznog postupka. Dakle, na sudu jedna strana sa svim podacima koje može i dokazima koje prikuplja brani svoju poziciju, drugi, dakle s jedne strane imate tužitelje, državno odvjetništvo koje koristi sve ono što je policija prikupila i s druge strane osobe koje će se braniti. Ono što je također bitno i što mogu reći prema svojim saznanjima, to kriminalističko istraživanje nije završeno. Smanjenje prireza sa trenutnih 15 na 9% mnogima zvuči nerealno s obzirom na proračun grada i projekte koji se trebaju realizirati, ali SDP-ov kandidat za splitskog gradonačelnika Davor Matijević kaže da se to može uz pomoć evropskih fondova. 4 puta kao vijećnik, ističe Matijević, predlagao je smanjenje prireza, no niti jedan put mu to nije pošlo za rukom. O tome je odlučio progovoriti na znakovitoj lokaciji. Split je 2017. godine postao grad sa najvećom mogućom stopom prireza od 15%. I zašto sam onda brao ovu lokaciju? Upravo lokacija kad smo imali sjednicu gradskog vijeća na Pravnom fakultetu, gdje je službeno i pukla suradnja SDP-a i stranke Centar, kada je bivši gradonačelnik prekinuo s nama suradnju, zato što sam ja predložio da prirez smanjimo sa 15 na 9% upravo u skladu s onim što smo svi zagovarali i obećavali u kampanji. Nakon toga nas krenula ona kampanja negativna od njegove strane prema SDP-u, ali ono što je zašto sam se zalagao i mi kao stranka u kampanji, smatram da je to obvezujuće i kad dođemo u poziciju. Ispred Pravnog fakulteta Matijević je poručio kako Split mora ići primjerom Dubrovnika, koji uspješno povlači novac iz Europe. Mislim da po uzoru na grad Trogir, na grad Dubrovnik, moramo težiti tome da upravo povećamo prihode uz pomoć apliciranja na europske fondove. Oni su uz pomoć fondova povećali proračun za 50 do 70%, a smanjili su prirez. I mislim da je to smjer u kojem bi trebao ići grad Split. Proračun moramo puniti uz pomoć fondova, a također uz pomoć racionalizacije poslovanja, a ne na uštrb plaća. Naglašava kako nultu stopu prireza imaju Opatija i Poreč, a niži prirez imaju i gradovi u okolici Splita. Kad smo gledali gradovi iz našeg okruženja, Trogir ima 8%, Šibenik i Makarska 10%, Zadar ima 12%. Dodaje kako je svjestan da se ne radi o mjeri koju se može vezati u socijaldemokraciju, ali će se i dalje zalagati za smanjenje prireza unatoč 4 neuspješna pokušaja. U Splitu je održana konferencija o smanjenju utjecaja sidrenja na morske cvjetnice. Konferenciju je uživo pratilo više od 60 sudionika, a putem društvenih mreža uključilo se oko 100 ljudi, koji su se informirali i raspravljali o temi uspostave ekoloških sidrišta i kontrole slobodnog sidrenja. Tim povodom s jednom od organizatorica razgovarao je Hari Kočić.
U vijestima televizije Dalmacija pozdravljam gospođu Vidu Zrnčić iz Udruge Sunce. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima i gledateljicama. Prije nego što pređemo na samu Udrugu Sunce koju ćemo na kraju spomenuti, jer vaš rast mi je zaista fascinantan, idemo sad na temu dana, a ta je tema sidrenje. Vidim, napravili ste kampanju i cijeli jedan projekt oko toga kako zapravo sidrenje utječe na morske cvjetnice. Zašto je to važno? Pa, nažalost, ljudi kad nešto ne vide, onda misle da to i ne postoji. Tako se radi i o toj morskoj cvjetnici, odnosno jednoj biljci u našem moru, ili tega Posidonija. Ona je zapravo vrlo, vrlo važna i ne znamo koliko, i puno ljudi ne zna koliko ona je zapravo vrijedna. Ona održava zapravo čitav ekosustav, proizvodi kisik i to zna proizvoditi čak i puno više kisika nego što recimo amazonske šume proizvode kisika. Također pomažu za zadržavanje sedimenta, pa tako i plaže su očuvane uz pomoć te Posidonije, ali i druge životinje i biljke rastu upravo u njoj, razmnožavaju se ili imaju sklonište tu. Tako da je taj ekosustav stvarno iznimno važan. A što se tiče sidrenja, nažalost, kad povučemo sidro po Posidoniji, neki ljudi se više vole sidriti tu nego recimo na pijesku, jako ju zapravo iskopamo. Ona je vrlo sporo rastuća biljka i treba ju oko 100 godina da naraste nova livada. Da, da, da. Tako da je vrlo nezgodno. U pravilu, kad je jedan put uništimo, mi za svojeg životnog vijeka više nećemo doživjeti da se obnovi. Dakle, to je laički govoreći, ljudi dođu s, ne znam, sjedilicom, bace sidro, onda oni koji su malo lošiji, ne znaju se baš dobro usiditi, onda vuku to sidro po dnu i naprave zapravo veliku štetu. Da, rade se jarci, rade se velika oštećenja i tu onda nastanu veliki problemi. Recimo na području Hrvatske, na nekim područjima čak i za 50% smanjena površina cvjetnica. Mislim, ona raste u pravilu oko 100 metara obalnog pojasa, na dubljim mjestima neće i rasti zbog svjetlosti, naravno, jer je biljka, treba joj sunce za fotosintezu. Pa ovoga je zapravo pod velikim pritiskom svih ljudskih aktivnosti koje se odvijaju u tom obalnom pojasu. Kao obično s tim nekim stvarima u okolišu mi zapravo ne možemo predvidjeti posljedice toga što se događa. Imamo sad situaciju u Jadranu da je izumrla periska, možda se ne može povući paralela, ali možda i može, jako je teško zapravo znati koji su efekti onih stvari koje radimo prirodi. Pa načelno se slažem sa tom tezom. Biolozi često upozoravaju već dosta dugo za neke stvari. Naravno, tu je još i klimatska kriza koja je isto sve prisutna i sve više i više vidimo. I recimo i ova biljka je isto pod utjecajem zapravo te klimatske krize jer se povećava temperatura, dolazi puno drugačijih kemijskih i fizičkih uvjeta u moru i naravno to na nju isto utječe. Naše sidrenje i sve ostale ljudske aktivnosti koje mogu negativno utjecati na morsko dno isto su nešto što zapravo možda nismo svjesni, ali na neki način i jesmo svjesni jer nije da ništa ne raste na dnu. Mislim, ribe koje jedemo žive i razmnožavaju se u Posidoniji, tako da sve oko nas je u jednom uvijek ekološkom sustavu, u jednoj priči zajedničkoj, tako da moramo sve više i više to osvještavati kod sebe. Dobro, sad jedno laičko pitanje, nemojte se uvrijediti. Možemo li mi nekako posaditi tu biljku da ponovo naraste? Doduše, raste 100 godina, nisam siguran koliko bi to učinak imalo. Pa, zapravo da se dosta ljudi to pitalo, evo, u sklopu našeg projekta Saspas, mi smo napravili pilot transplantaciju, odnosno presadili smo sa jednog područja gdje je dosta gusta, uzeli smo nekoliko biljaka i preselili smo na područje koje je uništeno sa sidrenjem kako bi vidjeli da li to nešto što je moguće. I pokazalo nam se kroz ovaj projekt da je to stvarno za sada jedna od metoda i da funkcionira. Vidjet ćemo kasnije kako to ide. Dobro, ali u slučaju da skiperi jednostavno ne budu educirani po tom pitanju, nema smisla ništa ni raditi, je li postoji nekakav način za njih upozoriti na to? Vjerujem da njima to ne izgleda kao nešto toliko važno, ali 50% je drastična brojka. Mislim, moram priznati da ovoliko što smo pričali sa skiperima, pogotovo našim skiperima, oni su čak i svjesni i stvarno su zainteresirani za zaštitu Posidonije i shvaćaju tu vrijednost jer naravno čim znaš da ti to čuva sediment, onda ćeš imati bistrije more i čišće plaže i tako se skupa. Onda i njima isto u cilju. Tako da imamo jedan pozitivan odgovor od strane skipara. Naravno, kroz našu recimo i kampanju Postani čuvar Posidonije koju smo pokrenuli još i prošle godine i još uvijek ona traje, osvještavamo sve više i više nautičara, tako i skipara koji možda nisu o tome promišljali, ali moram priznati da smo stvarno uvidjeli da su ljudi voljni mijenjati svoje navike i na moru i da ima tu još naravno posla, ali imamo nekakav pozitivan
pozitivan smjer kretanja. Pa dobro, za one koji nas sada gledaju, kako zapravo mogu izbjeći da rade štetu ovoj biljke? Pa najbitnije je da se zapravo izbjegava sidriti u njoj i da ako ikako moguće da se koriste ili kamen ili šljunčana, odnosno pjeskovita, na bove. Znači ako ikako moguće da baš ne bacaju sidro i kad ga već bace da ga bar ne vuku i ne rade jarke i ne ruju dole. Doslovno. Dakle, vidim da ste istaknuli kornate. Zašto kornate? Pa u sklopu našeg projekta jedan od partnera je i Nacionalni park Kornatiju i tamo smo postavili 40 ekoloških bova koje su malo drugačije nego do sada što su bove možda postavljane. Radi se o tome da se sa svrdlom usvrdla u dno mali dio sidra, na to ide bova koja je naravno pod morem i gore je bova na vrhu gdje se onda nautičari mogu vezati. To je se je pokazalo kao metoda gdje se dno samo najmanje uništava. Znači ide se direktno se zasvrdla zapravo bova u dno i nema nikakvog oštećenja onda okolnog staništa. Postoji li mogućnost širenja tog koncepta i na ostatak obale? Pa naravno, nije sad ideja da se postave sve takve bove na cijelu našu Jadransku obalu, isto kao što i nije ideja da se sidre u svakoj uvali. Isto o tome trebamo malo razmišljati i o našim kapacitetima, što smo i recimo i na našoj konferenciji koju smo imali prošli tjedan pokušali isto osvijestiti da iako imamo prekrasno more, jako razvedenu obalu, ipak se krećemo se nažalost u smjeru onog masovnog turizma, što možda i nije naše rješenje i nije naša želja. Tako da i tu isto malo treba osvijestiti taj kapacitet koji naše more i naša obala može podnijeti. Da, sad se s tim nautičkim turizmom ponašamo kao onomad s ovim običnim, kako bi rekao, zemljanim turizmom. Jeli? Dakle, dođite u što većem broju, ne razmišljamo o tome koje su naše granice. Da, tako je. A tu bi zapravo trebali već početi pričati malo više i malo glasnije na tu temu i mislim da imamo i prostora, ali koliko smo i do sada vidjeli, mislim da imamo i publiku, odnosno da su nautičari stvarno spremni, posebice i skiperi koji su tu jedni od ljudi koji su najviše i na moru, oni su svi skupa spremni raditi na tome. Dobro, to su i ljudi koji vole more, siguran sam da će oni sigurno raditi u tom smjeru. Dođimo sad na Udrugu Sunce, dakle, prije nekakvih, ne znam, 7-8 godina radio sam intervjue s pokretačima, inicijalnim, tad je to bio onaj zeleni telefon, ako se dobro sjećam. To je bio neki prvi projekt, bilo je 2-3 djevojke su dolje bile, sad vas ima jako puno. Sad nas brojimo 23. Širimo se, da, mislim takav je i sami posao oko nas, ekološke teme nikad ne umiru, tako da stvarno posla ima. Naš najjači adut mislim da nam je definitivna edukacija, ali tu nam je i okolišno pravo s kojima se naše cure bore i koje ono zapravo ulaze u čitavu priču puno dublje i kroz zakonodavne okvire. Trudimo se nekako osvijestiti građane da imaju različite modele, da imaju različite alate s kojima mogu onda djelovati na nekakva nepropisna, ilegalna, ali i neokolišna djelovanja u prirodi i u gradu. Europska unija sad također ide u tom nekom smjeru, na kraju krajeva cijeli svijet, gleda se zaštititi, ne znam, 30% svih mora. Jasno je da smo kao vrsta doslovno shvatili da na ovaj način ne možemo ići dalje. Koliko vam to pomaže u radu, ipak se čini da je nekako društvo sad malo osvještenije no što je bilo prije 10-20 godina. Pa morate shvatiti da je zaštita okoliša i prirode nekad se čini kao Sizifov posao i zapravo je dugotrajan i tek naše rezultate, recimo ako počnemo sada, danas govoriti o nekoj temi, vidjet ćemo ih tek kroz nekakvih 10 godina jer promjena svijesti je stvarno jedna dugotrajna aktivnost i jednostavno moramo svi biti skupa strpljivi. Da, slažem se da su ljudi sada puno osvješteniji, puno su otvoreniji i naravno i mediji nam pomažu u prijenosu takvih svih informacija. Tako da mislim da smo krenuli ok rutom, ali imamo stvarno jako puno još za raditi i još uvijek postoje puno, puno tema na kojima moramo raditi. Dobro, evo za sami kraj, što biste rekli, dakle, nešto najvažnije što ćete raditi u nekom sljedećem periodu? Pa, barem što se tiče zaštite prirode, naš cilj je sada nastaviti dalje promovirati tu zaštitu morskih cvjetnica i morskog ekosustava, pronaći dalje financiranja za te projekte, ali isto tako i početi puno više sudjelovati, odnosno tražiti i od viših instanci da se uspostave puno bolji zakonodavni okviri,
ali i sama provedba tih zakonodavnih okvira. Gospođo Crnčić, hvala lijepo na ovom razgovoru. Mi ćemo naravno pomoći koliko možemo. Novinarstvo je jednako Sizifov posao kao i u vašem. U svakom slučaju, nadamo se da će ipak to sve ići u sve boljem i boljem smjeru. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa doznajte i kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Srdačan pozdrav.